Sada je vrijeme za dobro raspoloženje i pozitivnu energiju, da se razbudimo uz kvalitetnu muziku. Idemo do budve. Izgorjeću, trebam te još uvijek, bar da me nazoveš ko nekad, da skratiš mi dosadu na zadnjem sjedištu. Sanjam putovanje, da idemo do kraja, da se nasmiješiš na izmaku. Javi, trebaš li me? Javi, trebaš li me? Javi, trebaš li me? Javi, trebaš li me? Hrvatska pjevačica Martina Vrbos ovoga jutra pjeva uživo za sve nas i za sve vas, dragi gledaoci.